Stižu oko si. 1, 2, 3 stižu oko si. Na 1, 2, 3 stižu oko si. Na 1, 2, 3 stižu oko si. Novi Zagreb, ruke gore. Kajzerica, ruke gore. Bijelo-plavi, kreću u napad. Proširi riječ sa istoka na zapad. Ajmo svi sad u glas jedan. Lokomotiva će bit broj 1.